koje ljudi se ponašaju po modelu navika, svakako navika. Recimo, ovo je jedno tipično navično ponašanje. Navika je ponavljati da su skoro svi ratovi ili većina ratova izbili zbog neke iskre koja se upalila na Zapadnom Balkanu, pa će valjda tako biti sljedećih 2000 godina. Sad, da bi to stavio nekakvu povijesnu perspektivu, ne moraš čitati Tukidi do Peloponijski rat, ne moraš čitati kronike Drugog svjetskog rata, trebaš malo gledati oko sebe, bar ja tako vjerujem. Pitali ste šta je najveća opasnost na Zapadnom Balkanu, pa i sve i ništa, i da i ne, i ne i da. Dakle, prvo ovdje nijedna država nije ozbiljno naravno. Za ozbiljnu sukob među entitetima ovog prostora potrebni su ljudi kojih ima sve manje, mladi muškarci koji ima još manje, potrebno je oružje, borbeni sustavi i streljivo kojeg nema. Osim za dva, ne bi se ratovalo ni cijeli Ramazan. Ne bi se ratovalo cijelu korist. Naprosto, tog potencijala ovdje za sukob među državama koje ovdje žive, nešto. Realno nema. U Bosni i Hercegovini nema jer mogu eventualno zračnim puškama gađati vrapce i pucati na svatba možda rata. Više od toga nema. Dakle, nema oružja. Možda ima ljudi, možda ima usijane glava. Da bi se netko sa strane uključio, tu se vjerojatno misli na Rusiju. To nema ništa. Koliko god je to cijelo vrijeme bilo moguće i kao šilo u oči nas je bolo godinama, da je moguće u Ukrajini i da bi trebalo nešto napraviti da se to ne dogodi, ni napravilo ništa, nego sve suprotno, tako to ovdje po meni nije moguće. Dakle, Rusija je ovo samo jedna mala karta iz talona. I time sam u stvari oslikao jednu relativno ružičastu sliku. To ne znači da probleme ne postoje. Kosovo je problem koji će se morati rješavati u nekoj vrsti suradnje, odnosno prisustva Beograda. E sad, ovo je izjava gospodina Vučića od jučer danas kad je bila da, kako je rekao, Srbija, dakle, Kosovo će biti okupirano dok to Srbija. Kao kad vidimo na svjetsko prvenstvo, pa se kuražimo da ćemo biti svjetski prvaci. Da uđemo u finalu. A ovo je puno dalje od toga. Dakle, Srbiju se to neće pitati. Srbiju se tu neće pitati. Što ne znači da je nebitna i da na nju gledamo s prijezirom, ne. Dakle, ona je dio rješenja. Ona je dio rješenja za Srbiju. Opet sad ja licitiram srpskim interesima i nekakvim skrivenim željama. Ali mislim da ne idem u krivom pravcu, da je interes Srbije da bude u Europskoj uniji i da žive bolje. I da, kako da kažem, mislim, ovo je jedna povijesna epizoda rusofilije u zadnjoj etapi nove serije nastavaka srpske povijesti je samo etapa. Dakle, sigurno će se vratiti za jedno 5, 6, 7, 8 godina, znam ljude, na to da će biti malo više prozapad. A da će se ovoga sjećati sa podsmijehom prema samim sebi, to je tako. I u tom smislu izjave gospodina Vučića su nepotrebne. Neću reći da su opasne. Jer time daje preveliko značenje nečemu što ima određeno značenje, nije beznačajno, ali nije tako značajno. Dakle, njega se, kao ni mene, neće. Ni hrvatskog premijera, ni njegovog ministra vanjskih poslova, jer to je odavno, ta ptica je odavno letjela. I živi svoj vlastiti život. Ali još uvijek nije potpuno stasala i još uvijek nije spremna za prekooceanski govorim o Kosovo. Dakle, niti će se Srbija vratiti na Kosovo na način na koji je tamo bila, a da je bila na pravi način, o tome sam govorio prije jednom mjesec dana, pa mi možda nisu dobro shvatili, a shvatili su me dobro. Dakle, pa su zato ostali bez Kosova. Jer to je bio dio Srbije, više nije. A zašto nije? Na to odgovor imaju oni, zato što nisu bili dobri gospodari. Tu su brođe gospodarice. I sad je tako. Hvala.